Lijepi pozdrav svima. U prošlim lekcijama pojasnili smo kako dijelimo razlomke, pa idemo sad na tekstualne zadatke. Prvi zadatak glasi: Valentin je dobio zadatak da 10 kg šećera raspodijeli u vrećice u koje stane 3/4 kg. Koliko mu je takvih vrećica potrebno? Pa ajmo si prvo zamisliti kako to izgleda. Dakle, on će stavljati šećer u vrećice. Dakle, imat će nekakve vrećice, jednu vrećicu, drugu vrećicu, treću vrećicu i tako dalje. I u svakoj vrećici će biti 3/4 kilograma šećera i tako dalje. I sad šta mi znamo? Znamo da je ukupno imao 10 kilograma šećera. Dakle, pitanje je koliko puta po ovih 3/4 će morati poslagati da bi svih 10 kg šećera rasporedio u te vrećice. Znači, pitamo se zapravo koliko puta broj 3/4 stane u broj 10. A koji će to račun biti ako se pitamo koliko puta jedan broj stane u drugi broj? Pa tu se onda radi o dijeljenju. Dakle, onda ćemo broj 10 podijeliti sa 3/4. Dakle, time ćemo zapravo saznati koliko puta 3/4 stanu u broj 10. To je onda ovo što nas ovdje i zanima. Kako se to dijeli? Pa prvi broj samo prepišem, odnosno usput ću ga pretvoriti u razlomak, dakle 10 kroz 1. Umjesto podijeljeno pišem puta i umjesto drugog broja ide recipročna vrijednost, to je 4/3. Dakle, zamijenila sam brojnik i nazivnik. Ajmo sad ovo pomnožiti, znači kratimo po dijagonalama, 10 i 3, to se ne da kratiti, 1 i 4 isto se ne da kratiti. Idemo onda pomnožiti. 10 puta 4 je 40 i dolje 1 puta 3 je 3. Brojnik je veći od nazivnika, pa to idemo srediti. 40 podijeljeno sa 3 je 13. 13 puta 3 je 39, do 40 je 1 i nazivnik 3 se prepiše. Što smo ono rekli da nam ovaj broj kaže? Znači, broj 13,1 nam kaže koliko puta broj 3/4 stane u broj 10. Dakle, kad ovih 10 kg šećera raspodjeljujemo u vrećice od 3/4 kg, koliko će vrećica biti puno? A bit će puno 13,1 vrećice. Dakle, 13 cijelih vrećica i još 1/3 od one 14. vrećice. Dakle, koliko mu je onda takvih vrećica potrebno? Ima li smisla ovako odgovoriti, potrebno mu je 13,1 vrećice? Pa nećemo onu jednu vrećicu rezati na trećine. Dakle, potrebno mu je zapravo koliko vrećica? 14. S tim da će ih 13 napuniti potpuno, a u onoj 14. će biti puno samo 1/3. Dakle, odgovor je, potrebno mu je 13,1, to jest 14 takvih vrećica. Evo, time smo riješili ovaj zadatak. U idućem videu riješit ćemo još jedan. Lijepi pozdrav svima!